Hvaljen Isus i Marija, danas govorimo o svječnici, blagdanu svječnice. Svječnica ili prikazanje Gospodinovo u hramu je kršćanski blagdan, slavi se 2. veljače. Blagdanom se slavi događaj iz Isusova djetinjstva kada su prema Mojsijevu zakonu Josip i Marija donijeli dijete Isusa u hram u Jeruzalemu kako bi ga prikazali kao prvorođenca. Obredno prikazali u hramu i pritom donijeli jednog golubića ili jedno mlado janje. Preko Mojsijeva zakona Bog je Izraelcima dao propis da 40 dana nakon poroda svećenici u hramu moraju blagosloviti rodilju. Znači, roditelji su dijete Isusa doveli u hram i tamo je bio u tom trenutku jedan starac Šimun koji je Isusa blagoslovio, a Mariji je prorekao da će još jako puno patiti radi toga da će mač boli probosti dušu. A Isusovo prikazanje u hramu je predskazao u knjizi proroka Malahije i sam Malahija na sljedeći način: i doći će iznenada u hram svoj Gospod kojeg vi tražite i anđeo saveza kojeg žudite. U stilu Isusova skrovita djetinjstva obred je prošao jednostavno i nenapadno. U hramu se zatekao starac Šimun koji je primio u naručje Isusa i prepoznao ga kao Mesiju, a Mariji je prorekao da će mnogo patiti. Riječima: mač boli, probošće ti dušu. Tamo se našla jedna pobožna žena, proročica Ana, koja je također hvalila Boga i upućivala molitve i zahvale Bogu. Na ovaj blagdan se blagoslivljaju svijeće, koje se kasnije koriste za obrede krštenja, za obred krštenja, tjelovskim procesijama i drugim prigodama. U Dalmaciji se ovaj blagdan zove Kandelora, a u Slavoniji Svitlo Marinje. Evo, dragi moji, to je za ovaj video to. Doviđenja.